Danas je općina Goričan već tradicionalno podijelila božićni poklon za naše studente. Imali smo u proteklih godina u drugčije malo opuštenjem ugođaju gdje smo imali večeru. Doduše, bilo je 500 kuna, sada smo odlučili dodijeliti 1000 kuna i s obzirom na ovu COVID situaciju, ali s obzirom i na općinske financije. Ovo povećanje stipendije na 1000 kuna nam je super došlo zbog cjelokupne situacije koja nas je zadesila s COVID-om, jer su mnogi roditelji ostali bez posla, kao i studenti koji su radili. I mi sad kako nemamo predavanja, ali i dalje normalno trebamo plaćati faks. To je samo znak da općina Goričan razmišlja o svojim studentima. Čuli smo i neke primjedbe njih, neke kritike i neke prijedloge. Ja bih predložila da se studentima čiji su roditelji slabijeg imovnog stanja povećaju stipendije, jer mislim da bi im se uvelike pomoglo s tim. Svakako ćemo uvažiti prijedloge da se socijalno studentima iz socijalno ugroženih familija poveća ova naknada i to ćemo svakako već druge godine učiniti. Ova potpora svim studentima puno znači, pogotovo u današnje vrijeme, jer si studenti niti ne mogu baš naći niti studentske poslove, a i nekim studentima su roditelji nažalost dobili otkaze, pa su svaka novčana naknada je dobrodošla. Naša briga o mladima ne staje samo na studentima. Mi smo donesli odluku da od sljedeće godine studentima dajemo i poklon po završetku njihovog studija, ovisno o kategoriji, odnosno stupnju akademskog zvanja njihovog, tolika će biti i nagrada. Ova cijela situacija je negativno utjecala na sve ljude, tako i na nas studente. Znači, kao što je Josip rekao, teško je pronaći posao, a opet teško je imati uopće bilo kakav društveni život i sve to tako, tako da je ova pomoć nam dobro došla na neki način da nam olakša cijelu ovu situaciju, da nam olakša naše studiranje koje je sad zapravo dosta teško s obzirom na ovu situaciju. Ne stajemo samo na studentima, općina Goričan misli na sve svoje mlade, posebno od one od vrtićke dobi, školske i tako dalje. Imamo beneficije, imamo plaćenu prehranu, jedini u Međimurju, a vjerojatno i šire za osnovno školce. Goričan općenito se puno promijenio, puno je bolje, znači prije neke, u odnosu na prije, stop bolja situacija. Naravno, mi smo mladi pa nam odgovara više neke akcije, događanja. Nastojimo slušati naše mještane koje bi još eventualne subvencije bile potrebne i tako ćemo i u narednoj godini postupiti. Goričan je dosta razvijeni, stvarno smo jedna od razvijenih općina u Donjem Međimurju. Pa naravno treba ulagati u mlade jer su mladi budućnost Goričana. Naša je poruka studentima i svima mladima s ovim poklonima, svim subvencijama koje dajemo i koje ćemo proširivati narednih godina, da im damo poruku ostanite u Goričanu, Goričan je urbana sredina, Goričan vam pruža sve što vam pruža i svaki veći grad. Meni je dobro tu, lijepo mi je Goričanu. Naravno, nadam se da će budućnost imati više posla, pa blizu nas, u našem kraju, da će se naravno nakon završetka studija tu negdje blizu zaposliti i da će nastaviti živjeti u Goričanu.